ste odlučili posjetiti ovo ugroženo područje u Buturović polju. Šta nam možete kazati s obzirom da je ovo nezapamćena tragedija i katastrofa koja je pogodila ovo područje? Ovu situaciju sam pratila od prvog trenutka kad se dogodila i bila sam u kontaktu stalno i s kolegama i sa kolegom Čačićem, gradonačelnikom i sa kolegama iz KNŽ-a, to vrijeme i vlada federacije i krizni stožer, činimo sve što možemo. Ovo više nije ni prirodna nesreća, ovo je prirodna katastrofa. Posljedice su strašne, ono što je najgore je što smo izgubili ljudske živote i to je nešto što ne možemo nadoknaditi, ali ja vjerujem da ćemo organiziranom akcijom uspjeti ove štete sanirati ovo osobno što možemo u ovom trenutku. Kuće koje su manje oštećene također i njih, a za ove velike zahvate će nam trebati malo vremena, ali ja vjerujem da ćemo sve završiti i vratiti u neko stanje normalnog života.